Pozitivne riječi privlače dobre stvari u život. Ako smo stalno negativni i kukamo, time u život prizivamo još više problema, te se tako vrtimo u krug. Kad promijenimo misli i riječi, otvaramo prostor za pozitivno. Stigla je hrpa računa, a već ste pod ovrhom i nemate pojma odakle namiriti novac. Prvo što ćete vjerovatno izgovoriti je gomila negativnih riječi. Katastrofa, užas, nemam pojma šta ću, neću se nikada izvući iz ove situacije. Te tako svojim riječima i mislima ponavljate obrazac zbog kojeg ste i zapeli u toj situaciji. Umjesto toga pokušajte pozitivnim afirmacijama kako biste se otvorili za to da vam se dogodi nešto pozitivno. Kaže Ornella Share, učiteljica autogenog treninga i voditeljica radionice Heal Your Life, jedinih u Hrvatskoj s licencom Louise Hay, koja je među prvim počela pisati o tome kako svojim mislima, riječima i ponašanjem utičemo na naš život. Umjesto stalnog ponavljanja negativnih misli i riječi u situaciji kada prijeti ovrha, na primjer recite: ja s ljubavlju i veseljem plaćam sve moje račune na vrijeme, čime se otvarate za mogućnost da bude tako, jer ako smo stalno negativni i kukamo, time prizivamo u život još više problema koje već imamo, te se tako zapravo vrtimo u krugu. Kad promijenimo svoje misli i riječi koje izgovaramo, energetski čistimo prostor oko sebe i otvaramo put da u naš život uđe ono što trebamo. Jednostavno, kada promijenimo misli, okružuje nas pozitivna energija koja privlači pozitivno. Pritom nije stvar u tome da sami sebe moramo uvjeriti u to da ćemo imati novca ili da ga imamo, niti se baviti time kako ćemo doći do novca kojim platiti račune. Treba samo afirmirati, odnosno bez razmišljanja prihvatiti tu ideju da imamo i pustimo da vidimo šta će se dogoditi. Naprimjer, ako želimo na neko lijepo krstarenje, puno je bolje afirmirati i vizualizirati kako se sunčate na palubi broda uz veličanstven pogled na pučinu, nego dati se u razmišljanje o tome kako osigurati novac . Ne morate pronaći put do cilja, samo vizualizirajte i uživajte. No ne tako da kažete: otputovat ću i uživat ću, nego putujem i uživam. Kao da se to već sada događa. Ponavljajte sami sebi da putujete s partnerom i da s djecom uživate u suncu i upoznavanju novih predjela. Iako je to dobro za vas, to će se i ostvariti. Postoje situacije koje iz nekog razloga nisu dobre za nas i tada će se sigurno dogoditi nešto zbog čega se ono što želimo neće ostvariti. No ako razmislite o tome, tada obično možete i prepoznati zašto je to tako. Jasno mi je da je teško uvjeriti ljude u to kad ostanu bez posla, bez plate ili samohranu majku dvoje djece koja jedva krpi kraj s krajem, jer i sam susrećem takve ljude u takvim situacijama, no ne treba mijenjati ništa osim obrasca ponašanja i to ništa ne košta, pa vrijedi probati. Do velike promjene može doći ako pozitivnim afirmacijama počnemo dan, umjesto da kažemo mrzovoljno ili samo u žurbi da ne zakasnimo, recimo u ogledalu: divan si danas i čekate lijep dan. Većina ljudi želi biti bogata, ali još nisu spremni prihvatiti ni kompliment, nego odmah prelaze u samokritičnost. Komplimenti su darovi blagostanja. Naučite ih primati s ljubavlju i zahvalnošću. Zahvalite na komplimentu i potvrdite ga time što ćete reći da se i osjećate dobro i lijepo. Što više komplimenata dajete, naravno, ako to uistinu mislite ili ih primate za zahvalnošću, to ćete više osloboditi energije primanja i davanja u životu. Kad se dogodi nešto loše, možemo se ljutiti, biti bijesni, širiti oko sebe negativnu energiju i okrivljivati druge za to. No to će nam se vratiti, upozorava učiteljica životnih promjena. S druge strane, ako shvatite da ste sami odgovorni za razvoj situacije i prihvatite to što se događa, otvoreni za to da se iza svega u konačnici
izrodi nešto pozitivno i to očekujete, oko sebe ćete širiti pozitivnu energiju. Ljudi oko vas često će učiniti sve što mogu da se stvari riješe pozitivno za vas, a da se posebno ne trudimo oko toga. Afirmacije Louise Hay za uspješan život. Ja zaslužujem najbolje i prihvatam ga sada. Sve što dotaknem pretvara se u uspjeh. Ja sam magnet za novac. Privlačim bogatstvo svake vrste. Zlatne prilike svuda su oko mene i ja ih uzimam. Moji prihodi se neprestano povećavaju. Finansijski sam stabilan, te imam za sve svoje želje i potrebe. Imam posao koji me ispunjava i donosi mi obilje. Svaki dan osjećam se sve bolje i svaka stanica moga tijela zrači zdravljem. Uspješno komuniciram sa svojom djecom, te ona izrastaju u sretne osobe, zadovoljne sobom. Uspješno balansiram između obaveza, te ih ispunjavam s veseljem i na vrijeme. Uspješno sam obavio razgovor za posao i dobio sam priliku da se dokažem. Sve je dobro u mom svijetu. Dobivam svu pomoć koja mi je potrebna da uspijem u projektu. Afirmacija je naša misao i izgovorena riječ, dobra ili ne, koju kreiramo u sebi i kojom, htjeli ili ne, privlačimo iskustva u svoj život. U svijetu duhovnosti djeluje zakon privlačnosti i slično privlači slično. Tako našu svijest o blagostanju ne određuje novac koji imamo, nego je zarada određena našom sviješću s blagostanjem. Ako se možemo zamisliti u većem blagostanju, sve više i više blagostanja i obilja dolazit će u naše živote. Istina je da u životu nosimo i dio karmičkog tereta na koji ne možemo bitno uticati. Ipak svojim mislima, riječima i ponašanjem često možemo riješiti brojne probleme, bilo da je riječ o zdravlju, poslu, odnosima s partnerima, novcu ili nečemu drugom. Afirmacije za bilo koje područje života možete kreirati sami, a dobro ih je izgovarati na glas, pred ogledalom ili pisati na papir, jer tako ih naša podsvijest čuje i vidi. Možemo ih ponavljati i u sebi tokom dana, i to što češće. Bitno je da govorimo i pišemo u sadašnjem trenutku, kao da smo ono što želimo već ostvarili
i da to činimo svakodnevno, odnosno što češće. Izvor 24sata.hr, tekst preuzet sa savjetnikuspjeha.com, obrada 3. dimenzija.com.